Povodom nedjelje Caritasa, Katolička crkva u Bosni i Hercegovini ukazala je na to da je nedjelja Caritasa, koja je ove godine obilježena 15. decembra, vrijeme ozračja, priprave za Božić. Kardinal Vinko Puljić, nadbiskup Vrh Bosanski, istakao je da je to poticaj da očistimo svoja srca od svake ogorčenosti, svake zle misli i zatrovanosti kako bismo rasli u ljudskosti i dobroti. Vrijeme u kojem živimo puno je negativnog naboja koje stvara krivo shvaćanje da je sve zaraženo zlim. Sumorno ozračje nameće se u javnosti i ljude zamara i u životu, a i u komunikaciji s ljudima. Zato želimo potaknuti i pozvati svakog kršćanina i svakog čovjeka da u ovom vremenu obnovimo svoje srce u dobroti, oplemenimo svoje srce kako bi bilo dovoljno osjetljivo za potrebe bližnjih. Potražimo one koji nas trebaju kako bi se Božićna radost još više umnožila kroz našu svjedočku kršćansku ljubav. Imajmo vremena, posebno za najmlađe, a u tom vremenu srcem im se približimo kako bismo ih sačuvali od zatrovanosti duha i stasali kao čvrsto stablo vjere. Isusu za rođendan potrebno je pripremiti srce i dušu, navode iz Caritasa. Kada je riječ o humanitarnim aktivnostima, svoj doprinos Caritas je dao u pomoći kampovima Bira, Salakovac, Delijaš i Ušivak, kao i pomoć volonterima u Sarajevu i Tuzli. Caritas je pomogao više od 20.000 migranata u kampovima izvan njih, i to od maja 2018. do kraja novembra ove godine. Miroslav Valenta govorio je o odlasku mladih kao i potrebi da se da konkretna potpora osobama s invaliditetom. Krenuli smo jedan proces pokretanja ili potpore, pružanja potpore za organizacije koje zastupaju osobe s invaliditetom, pružanje potpore za otvaranje socijalnih poduzeća. Otvaranjem socijalnih poduzeća te udruge na neki način imaju mogućnost da osiguraju neki vid samofinanciranja i produže svoju samoodrživost, a s druge strane imaju priliku da zaposle osobe s invaliditetom koje zaista u Bosni i Hercegovini na tržištu rada jednostavno nemaju pristup. Caritasova dužnost je, kako je istaknuto, pomagati svima u nevolji, ali kada je riječ o migrantima, naglašavaju da su i Europa i svijet zakazali.